Dobar dan svima, nema inspektor Nikola ovdje, danas na pregledu imamo BMW X1 sa automatskim mjenjačem, verzija X-Line oprema. Možemo istaknuti prednja LED svjetla iz opreme, svjetla za maglu, prednje parkirne senzore, aluminijski set kotača sa zimskim gumama trenutačno, tonirana stakla, stražna LED svjetla te stražne parkirne senzore. Vozilo je većinom u urednom stanju te posjeduje samo manje točkice od kamenčića te od parkinga, od gradske vožnje manje ovakve crtice na laku, ali ništa specijalno, niti je velika količina toga. Uredno stanje većinom. Unutrašnjost također, isto uredno stanje. Naravno, vozilo je pregledano sa dijagnostičkim uređajem. To smo utvrdili da je sve uredno, nema nikakvih problema, a na laku smo provjerili sa uređajem za mjerenje debljine laka. I auto je u prvom laku kompletno. Sad ćemo ga upaliti. Upozorenje je samo za stražne pločice koje će biti uskoro promijenjene, tako da nema brige. U unutrašnjosti možemo istaknuti polukožna sjedala, naravno grijana, te automatski dvozonski klima uređaj, navigaciju, kožni volan, trokraki sa tempomatom, automatska svjetla, električno preklopive retrovizore, tako da u pravilu super autić. Naravno, gepek se otvara električno, tako da očekujemo vas na probnu vodu. Lijepo pozdrav, vidimo se.